sutrašnje pete sjednice Gradske skupštine grada Zagreba. Na samom početku malo o aktualnostima, malo o gradskoj vlasti, koja vjerojatno u nedostatku danih isprika za sve, samo ne za dobro upravljanje gradom Zagrebom, je našla novoga krivca i kroz medije prebacuje tezu kako je krivac za njihove neuspjehe vlada Republike Hrvatske, nešto što djeluje vrlo neozbiljno i vrlo deplasirano. Ovim putem želimo nabrojati par konkretnih i neospornih činjenica koje se vrlo lako mogu provjeriti. Koliko to vlada Republike Hrvatske koči trenutnu vlast u gradu Zagrebu. Znači, vlada je do sada direktno kroz beskamatne zajmove i odgovore povrata poreza gradu Zagrebu pomogla s preko 680 milijuna kuna, odnosno gotovo 91 milijun eura. Govorim u zadnjem razdoblju u kojem je na vlasti i na čelu grada Zagreba gradonačelnik Tomašević. Samo u rebalansu proračuna kroz povećanje prihoda od poreza i prireza na dohodak iz fonda solidarnosti i sredstava planiranih za otplatu beskamatne pozajmice, gradu Zagrebu osigurana su sredstva od gotovo 470 milijuna kuna, o tome smo komunicirali na prošloj tiskovnoj konferenciji, kada smo se bavili rebalansom grada Zagreba, jasno smo bili naglasili kako rebalansa bez pomoći vlade Republike Hrvatske, bez onoga što vlada Republike Hrvatske dobro radi, ne bi niti bilo.